Desetak vijesti iz kripto svijeta za vas, ostanite do kraja. Prva od njih je 13. ovoga. Svi znate da je Ethereum merge, već smo o tome pričali i pričat će se. Međutim, taj datum je i važan za cijeli kripto svijet zbog još jednoga događaja. Naime, u Americi će biti objavljene nove ICP brojke. Ako bude pozitivno, cijeli kripto svijet, cijelo tržište općenito, ne samo kripto, nego cijelo tržište će reagirati pozitivno. Ako ove brojke budu negativne, onda se mnogi boje da bi cijelo tržište moglo reagirati negativno, da bi sve moglo krenuti prema dolje i onda da naravno će i to povući malo kripto prema dolje i bez obzira na cijeli pozitivni aspekt koji se događa oko Ethereuma, da on možda neće biti dovoljno pozitive, dovoljno kapitala, dovoljno euforije, dovoljno pozitivnih vibri u kriptu da nadomjeste sve ono negativno ako ove brojke budu loše i ako se cijelo tržište uzdrma. Tema broj 2 biti će Bitcoin, jedan jako zanimljiv podatak, međutim prije toga samo ću vam reći, ako imate TikTok, zapratite kripto teme na TikToku, svaki dan nova videa, jako zanimljiv sadržaj, tako da ako ste TikToker, slobodno zapratite kripto teme. Što je to zanimljivo vezano za Bitcoin? Pogledajte ovo, na današnji dan prije 2 godine, Bitcoin je vrijedio 10.511 dolara. Pazite sad ovo, u samo 120 dana preko 40.000 dolara gore. I onda, kad gledamo sada cijena Bitcoina od 20.000, kad mnogi predviđaju kataklizmu, kad mnogi govore gotovo je, pasti će na 15, 16, 17, dovoljno se sjetiti na današnji dan što je bilo i kako malo treba da se taj okidač dogodi i da se dogodi jedna nova eksplozija. Tako da pogledajte ovakve stvari uvijek kad vam netko govori to je gotovo, ispuhalo se, nema toga ništa itd. Prošle godine 7.9. na Redditu cijela jedna zajednica obožavatelja Bitcoina se ujedinila i rekli su u čast tome što je El Salvador stavio Bitcoin, kaže ajmo mi odrediti da ovaj datum, ovaj dan bude kad ćemo svi mi zajedno u svijetu kupiti Bitcoina pa makar za 30 dolara. 30, 40, 50, ko koliko može, neka 7.9. uloži u Bitcoin. I onda su ga prozvali Bitcoin Day, Global Bitcoin Day, i najavljuje se već sada po Redditu kao 7.9. idemo svi u shopping. A pazite ovaj podatak, isto vezano za Bitcoin. Svi gejmeri u svijetu, kad se udruže, svi gejmeri dok igraju igrice, troše više struje nego svi u svijetu što majnaju Bitcoin, sva računala kad se zbroje njihova potrošnja električne energije. I onda govore nije eco-friendly, troši puno struje i tako dalje. I dok vi to govorite, vaš susjed igra tamo neku pucačinu i u biti troše više struje nego što vi trošite. Ostalo je još 5 vijesti do kraja ovog videa, međutim želim vas pitati jednu stvar. Gdje ste ovu srijedu u 9 navečer? Ako ste kojim slučajem slobodni ovu srijedu u 9 navečer i ako imate 35-40 minuta vremena, ako imate Zoom, od srca ću vas pozvati da se pridružite na Zoom live webinaru meni i mom dragom gostu Marinku Pariću. Želimo vam pokazati kako stvar funkcionira, želimo vam pokazati kako apsolutno svi zarađuju novac, svi, bez obzira na hejt. Bez obzira na sve ove koji su vam rekli da stvar ne valja, bez obzira na sve znalce i stručnjake koji su rekli od toga nema ništa, mjesecima već svi zarađuju i ako vas zanima kako i vi možete profitirati iz ovoga, jedino što vam mi možemo uzeti je 35-40 minuta vašeg vremena, tako da u opis videa stavljam link preko kojeg se već sada se možete pridružiti webinaru i vidimo se u srijedu. A mi se vraćamo vijestima. Idemo malo do Nigerije, zemlja od 120 miliona stanovnika. Binance je tamo sa vladom Nigerije sklopio veliko partnerstvo, tako da šire se agresivno tamo. A vezano za edukaciju, kažu da je Bitcoin ovih preko 10 godina financijski obrazovao više ljudi nego što su to učinile škole. Ljudi koje zanima kako zaraditi novac jednostavno, kako zaraditi, kako ući u Bitcoin, kako ući u kripto svijet, jednostavno sami sebe prisiljavaju da se educiraju, jer ako nema edukacije u ovoj priči, ispadaš iz priče. A pazite ovo, neki tip koji majna Bitcoin upravo je poslao na svoj Binance account 4400 bitcoina. Vjerojatno se radi o nekoj većoj tvornici, vjerojatno se radi o nekoj većoj organizaciji koja majna Bitcoin, međutim, da li su ga samo prebacili da im stoji na stanju?
Da li ga planiraju prodat ili će ga samo negdje staviti u neki earn program pa da zarađuju još dodatni godišnji postotak, to zaista ne znamo. David Rubenstein, jedan od najpoznatijih milijardera na svijetu, čovjek koji je težak preko 3 milijarde dolara, je uzbuđen oko kriptovaluta, kaže da kupuje Bitcoin, da ulaže i da će još kupovati više. Nadam se da se vidimo u srijedu na webinaru, link vam je dolje u opisu ovog videa i naravno gledamo se već u idućem videu. Veliki pozdrav!